Dobro večer, Banja Luko, dobro večer, Republika Srpska. I još bitnije, dobro večer, Slobodo. Mi smo kao narod, Srbi pravoslavni, u 20. vijek ušli bez države pod Austro-Ugarskom čizmom. Cijeli 20. vijek smo prolivali krv, a tek ulaskom u 21. vijek dobili smo i državu i status. I nismo je dobili džabe, nego ona rezultat ne samo borbe u 5 godina rata na ovom prostoru, nego više vjekovne borbe za status i za vlastitu naciju sa vjerom i kulturom i jezikom. Mi nemamo pravo da najveći dar od Boga i od srpskog naroda u 20. vijeku poklonimo bilo kome, bez obzira kako se zvao, koje vjere bio, da li je domaći ili stranac. Jer je ovo izraz naše volje. Republika Srpska je istorijska pobjeda cijelog srpskog naroda, a ne samo naroda preko Drine. 11. put izlazimo na izbore za predsjednika Republike Srpske. Stranci su nam nametili na ovaj tempo. Ni izbor, ni zakon nismo dobili svojom voljom. Kotrlja se od 2002. godine u ovakvom formatu. Ali nikada nije bilo ovako bez zakonja kao danas. Da oni koji treba da provode izbore rade to mimo zakona. I na koji način i kako sačuvati izborni rezultat ako oni koji su zaduženi po zakonu da provode zakon krše ga odmah u početku. Od njih se ne može očekivati zakonit ishod. Mi večeras pokazujemo da je i Banja Luka i Republika Srpska demokratska država i ambijent u kome svako može reći svoju volju. Nikome od nas nije do sukoba. Mi svi želimo mir, ali u miru želimo da dobijemo ono što je narod dao. Predsjednika po volji naroda. Ovo je prilika da potvrdimo svoju slobodu, da potvrdimo da su naša prava uvijek bila samo naša i nikad tuđa. I da završimo i poručimo svima onima koji nikada nisu mogli da prihvate Republiku Srpsku kao ono što pripada srpskom narodu. Za nas je Republika Srpska međunarodno priznata pravda. Za sve druge je međunarodno priznata nepravda. Koriste gužvu u svijetu da isprave svoje viđenje i da ponište naša prava i status. Neće moći. Živjela Republika Srpska! Živio srpski narod! Ma gdje je bio? I ovdje u svijetu. Živjeli do pobjede!